Odjel za djecu i mlade Osječke gradske knjižnice cijelo ljeto provodi zanimljivu radionicu pod nazivom S knjigom oko svijeta. Koliko je lagano proputovati sve kontinente, a da se nisu maknuli sa stolice, pokazali su nam jutros maleni Osječani. Spašavanje princeza, lutanje po kraljevstvima i prašumama, pustolovine sa svojim prijateljima, sve su to iskusili ovi mališani. Uz pomoć jedinstvenog izazova koji se događa svake subote u Gisku, jedni drugima pokazuju kako je lako uživjeti se u dobru priču. Radi se o čitanju naglas, o tome da se sada nalazimo u 2013. koja je godina, evropska godina čitanja na glas. I recimo ovo s knjigom oko svijeta nam je način da zaista djeca upoznaju da knjige nemaju granica, da nije bitno kojim su jezikom ispričane ili pročitane ili tko ih priča, a da budu jednako interesantne. Uz već iskusnu volonterku Nadu Kugli, da priče uistinu nemaju granica, pokazale su im i gošće iz Singapura i Kine. Ove su dvije studentice u Osijek došle preko udruge ISEC, a priliku da djeci pokažu malo svojih običaja nisu htjele propustiti. It's a good chance for me to show other people my culture. Dobila sam priliku pokazati drugim ljudima svoju kulturu i mislim da je dobro da svatko zna pomalo o drugim kulturama. Ova mi je radionica jako zanimljiva jer sam filologinja i volim jezike. Znam koliko je važno čitati naglas i na drugim jezicima. Budući da je cilj ove radionice naučiti djecu lijepom i interpretativnom čitanju, ubrzo su ona ponovno preuzela svoj tron za čitanje. Tako je Lena odlučila ispričati svoju najdražu priču, onu o Šegrtu Hlapiću. Putovao u trećem putu, a znači da je sretnio kitu njenog gospodara, pa su... Otišao je da je potražiti crnog štakora. I vojeli su i nastavili. Pa... I kako je završilo sve? Je li sretno završilo? Da. Yeah. I ovaj kraj. Daniel, već redovni gost dječje čitaonice, u zadnje vrijeme najviše voli čitati pustolovine Pet prijatelja. Pet prijatelja su išli negdje na putovanje s biciklima. I tako su se vozili i sreli su nekog prijatelja pa su nastavili s njim putovat. Onda ga je neko počeo vijat i odveo ga tamo na mjesto gdje se zove Sovino gnijezdo. Ukoliko vas zanima kraj ove priče, radionica Čitateljski izazov otvorena je svake subote do kraja ljeta, pa slobodno navratite i s mališanima podijelite i neku svoju pustolovinu.